Na Pešćenici, na Strugama, znači umjesto da gradonačelnik hoda po Hrvatskoj i troši zagrebački novac za političku trgovinu, mi ga pozivamo da taj novac utroši na ono što treba trošiti, a to je da rješava probleme naših sugrađana. Znači ovo odlagalište otpada, su po cijelom gradu ih ima, ali ovo je jedno od kritičnih koje treba sanirati u što skorijem roku. Treba iskoristiti i gradske službe, znači komunalne redare koje ovdje ne vidimo, ali se ovdje uredno dovoze kamioni otpada i odlažu i po ljeti pogotovo kada su veće temperature, kada se ovdje dešava i da ova voda u kanalu bude malo ustajala i pod višom temperaturom, za sugrađane naše ovdje na Pešćenici, na Strugama je gotovo nemoguće kvalitetno živjeti, a da ne govorim o tome da se ovdje, kao što vidite iza vas, i uzgaja i određeno voće i povrće, a sve to u neposrednoj blizini mjesta gdje se tone i tone otpada odlažu. Znači, moj poziv je gradonačelniku broj 1 prvo da saniraju što prije ovu lokaciju, drugo da komunalni redari budu prisutni na ovom području. Ne trebaju komunalni redari regulirati samo promet kada se slave rođendani u centru grada, nego komunalni redari trebaju pomoći građanima da njihov život bude kvalitetan, odnosno da se stvari koje nisu regulirane zakonom ne dešavaju. Znači, ovdje imamo na Pešćenici, na Strugama, situaciju gdje se sada desilo da imamo nelegalno odlagalište tone i tone otpada, i to je ono što treba rješavati. Pustite Zagore, pustite političku trgovinu gradonačelniče po Republici Hrvatskoj, stotine tisuća kuna naši koje trošite po drugim gradovima, Đurđevcu, Petrinji, za zastupnike u svom zastupničkom klubu, utrošite taj novac Zagrepčana na probleme Zagrepčana. Znači, proračun grada Zagrepčana treba glasiti Zagrepčani i Zagrepčanke prvi, a tek onda možemo, kada riješimo probleme u gradu Zagrebu, vidjeti šta okolo može grad Zagreb pri pomoći nekim drugim općinama i gradovima, a nikako kao što se sada radi isključivo u smislu političke trgovine, odnosno pribavljanju što većeg političkog utjecaja na nacionalnoj razini i na lokalnim razinama. Znači, evo, molim vas danas da to posnimite. Mi ćemo biti prisutni ovdje, naš zastupnik u gradskoj skupštini, također kolega Mate Mišić, će na gradskoj skupštini sljedećoj upozoriti i na ovaj problem, a i na sve one ostale na koje se građani jave, jer jednostavno te probleme moramo rješavati. Znači, grad Zagreb je pun ovakvih problema, gradonačelnik to ne rješava, a glumi kao da je u Zagrebu sve super, sve krasno. Nažalost, nije, mada bi trebalo biti, s obzirom da građani i građanke grada Zagreba imaju proračun od 10 milijardi kuna koje izdvajaju iz svojih plaća kako bi grad bio uređen. Sad vi možete i sami posvjedočiti kako to ovdje na Strugama izgleda. A ovdje su sa mnom kolegica Sanja Šute, koja ovdje živi, i kolega Matoš Imić, predsjednik SDP-a Pešćenice, pa će vam i oni par rečenica reći o ovoj cijeloj situaciji. To djeca u osnovnoj školi znaju, evo danas je prvi dan škole. Nije to što hoće. Nuklearni otpad, nuklearnu elektranu napraviti. Ovdje niste došli tak dugo dok su ovdje vozili životinski otpad i dok su 10 puta je došla ovdje policija, vatrogasci kad su gasili, i cijela ova četvrta Struga je vozila tu smeće. Zato se je dal to tu navoziti, da se više to ne može voziti. I evo vidite kako opet rade. Opet dođu i dole, iza po ovom putiću unutra i dopeljaju. Pa kaj bi ja to... Ne želim ni ja koji sam tu, ali ja ne mogu cijele noći ovdje čuvati, ako neko dopeljaju. Pa ne tražim ja od vas da čuvate, ja tražim od komunalnih redara da čuvaju. Da... Jasno, nek bude tu komunalni redar, pa neće niko dopeljati. E, tako je, to želim. A inače, ovo svoju zemlju ja radim, po sve kaj je poorano, znači, to ja imam ovoga, svoj OPG. Znači, mi moramo ova odlagališta riješiti da se ovdje... Jasno. Evo ga, to je ono što smo htjeli. Ali ono riješite nabrz, onda bute ovo riješili vrlo lako. Ne, govorimo mi samo ovom, govorimo, gledajte onu hrpu tamo. A Sanja može mlatiti čija zemlja kad nema pojma. Šta, nećete vi? Pa ne. A kraj blatu? Pa da.